Brojne tvrtke prepoznale su kvalitetu naših proizvoda. Prepoznajte ih i vi. Tinte, toneri i sav uredski materijal po povoljnim cijenama. Mogućnost dostave u cijeloj Hrvatskoj. Epitoneri. Dobroveče, dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu emisiju uživo. Družit ćemo se puna dva sata i vi ćete se moći uključiti kao i obično sa svojim primjedbama, pitanjima, komentarima. Samo nemojte biti jako dugi. Evo još jednom da vas upozorim da kad se javite, kad vas spoje na u studio, sačekajte da gost dovrši rečenicu, da ne prekidamo čovjeka u pola rečenice. Pozivi su 0-1, dakle nisu skupi, prema tome neće vas puno koštati to da malo sačekate. A evo, dobroveče želim vašem i našem gostu, ministru rada i mirovinskog sustava, gospodinu Mirandu Mrsiću. Dobroveče, ministre, ili dobroveče Mirando. Dobro nam došli u emisiju. Evo, prvi put ste na ovoj televiziji u mojoj emisiji, a inače nismo se vidjeli nekoliko mjeseci. Pa evo, šta ima novoga? Pa puno stvari se desilo. Dakle, situacija u državi se mijenja iz dana u dan. Mi smo morali povlačiti poteze koji nisu popularni, morali smo donositi odluke koje nisu populističke. S druge strane, smo rekli i tako se ponašamo da ćemo sve odluke donijeti transparentno i da se nećemo libiti donijeti odluke koje nam možda u ovom trenutku ne odgovaraju i koje će dovesti do negativnih reakcija i u javnosti ili u određenim dijelovima javnosti, ali jednostavno te odluke smo morali donijeti. Tako i današnja najava premijera da ćemo smanjiti plaće u javnom i državnom sektoru za 3%, dakle od predsjednika države pa do najnižeg činovnika u državi, je nešto što jednostavno je bilo neizbježno i što smo morali donijeti. Taj potez nije niti uvjetovan rebalansom, dakle nije uvjetovan niti rejting agencijama, jednostavno to je na tragu onoga što smo rekli da se moramo i možemo pokriti samo sa onoliko koliko imamo, dakle možemo se protegnuti onoliko koliko imamo sredstava i da se nećemo zaduživati dodatno da bi kupovali socijalni mir. Mi smo u proračunu za 2013. predvidjeli smanjenje mase plaća za 1,7-1,8 milijardi sa onim uštedama koje smo napravili u pregovorima za temeljni kolektivni ugovor za državne službenike, namještenike i za javne službe smo negdje uštedjeli negdje otprilike oko 800-900 milijuna, tako da ovaj sada potez nam osigurava da one uštede koje smo predvidjeli i ostvarimo. Nažalost, nije bilo drugih načina i mogućnosti jer pregovori sa socijalnim partnerima traju predugo i nije bilo spremnosti od strane socijalnih partnera da napravimo i taj korak koji smo i najavili da ćemo probati naći uštede i u onim dodacima za plaću. Dakle, razgovarali smo o onom 4, 8, 10 dodatku na plaću, dakle dodatku radnicima koji djelatnicima koji rade duže godine, znači 20, 30 ili 35, ali s druge strane možda i ovo najpravedniji potez jer jednostavno opterećuje jednako sve od predsjednika Republike, svih nas jasno, ministara, pa sve do onoga ko je najniži. Negdje kad govorimo koliko je to manje u neto plaći, znači negdje za one koji imaju najniže plaće je negdje između 50 i 90 kuna, dok recimo nama koji imamo relativno visoke plaće,
to je negdje 400, 500, 600 kuna. Gledatelji se od ovog trenutka mogu već uključiti ako imaju nekakvo pitanje. Ja vas pitam, mi koji radimo u privatnom sektoru, mi smo silno ljuti na ove sindikate javnih službi, jer oni uopće nisu pokazivali nikakvu solidarnost prema nama kad su nam počeli, i to od prije nekoliko godina, smanjivati plaće naši poslodavci po 20%. Meni je čak Vilim Ribić otvoreno rekao, pa šta, ako vi ne pustite da vam poslodavac smanji plaću, bankrotirat će vam firma pa ćete ostati bez posla. I tad nikakve solidarnosti nije bilo i ne znam, ne osjećam, evo, nek me napadnu, ono, nek sruče da mene munje i gromove, ali ne osjećam nikakvu solidarnost prema poslanicima javnog sektora, baš zbog takvog arogantnog stava njihovih sindikalnih čelnika koji nikad nisu baš pokazali nekakvu socijalnu solidarnost sa nama koji smo i ostajali bez posla i niko nije trznuo ni uopće ni malim prstom. Pa gledajte, raditi u javnoj službi, dakle, ili u državnom i javnoj, ima svoje određene privilegije. Dakle, država će uvijek isplaćivati plaće će dolaziti na vrijeme, osim evo sad ovih par dana, zbog centralnog obračuna plaće kasnile i digla se velika halabuka, zaboravljajući da ima puno naših sugrađana koji rade u realnom sektoru, kojima plaće kasnu 15-20 dana, dobivaju pola plaće sada, pola nakon izvjesnog vremena, ko zna kada. Dakle, i tu se demonstrirala jedna nekakva neosjetljivost, nije nas briga za druge, izvolite nama isplatiti plaće. Jer iz naših se plaća izdvaja. Dakle, mi svi živimo na proračunu, dakle, ako imamo veću novostvorenu vrijednost, dakle, ako više proizvodimo, ako više prodajemo, imat ćemo veći proračun, dakle, prihodovnu stranu proračuna. Samo da kažem da ovo rezanje plaća, dakle, neće dovesti do pada plaća u školstvu, dakle u osnovnom i srednjem školstvu. Mm-hmm. Dakle, nastavnici i svi oni koji rade će, njihove plaće će rasti. Dakle, ono što smo i najavljivali da ćemo u svim tim rezanjima štititi na određeni način one koji su bili godinama podcijenjeni, tako da će u školstvu rasti plaće, recimo plaća učitelja, će ono koji ima učitelja savjetnika ili učitelja mentora, će porasti negdje za 150 kuna nego što je bila do sada. Dakle, uz ove izmjene koje smo napravili, gdje smo i u koeficijentima za srednje škole i osnovne škole promovirali ono što je trebalo promovirati, a to je promovirali smo izvrsno. Dakle, veći koeficijenti će imati nastavnici mentori, nastavnici savjetnici, dakle oni koji trebaju odgajati nove nastavnike, nastavni kadar. Naravski da su i drugi koeficijenti određeno dio povećani, ali kažem, ono što smo obećali, evo, premijer je to najavio, to ćemo izvršiti. Da, imamo gledatelja već. Halo. Halo, dobro večer. Poštovanje. Poštovanje i vama i vašem gospodinu ministru. Pričate o privilegijama za ljude koji rade u javnim službama, odnosno u državnim. I uvijek se trpaju svi ljudi u isti koš. Ne znam koliko vam je poznato da ljudi rade za 2200 kuna u pojedinim mjestima u vladi. I to one najteže poslove. A kad se govori o javnim službama, onda se uspoređuju svi jednako, svi se trpaju u jedan koš. Eto, samo toliko, hvala. Dobro, hvala gledatelju. Hvala na komentaru. Dakle, mi smo itekako svjesni da je ovih godina kada se nisu stvari rješavale, nisu se donosile odluke, je potpuno poremećen sustav plaća u javnoj i državnoj upravi. Jednostavno se nije godinama htjelo ući u taj sustav i urediti ga na način da svi budu jednako. Tako, recimo, čistačica u prosvjeti ili čistačica u kulturi ili u zdravstvu ili u obrazovanju nema istu plaću. Dakle, to isto govori da
da tu neke stvari ne štimaju. Dakle, mi isto tako ove godine i to vrlo brzo ulazimo i želimo taj sustav srediti, dakle sustav plaća u državnom i javnoj službi, dakle je napuštanjem onog sustava platnih razreda i platnih stupnjeva smo doveli do potpuno poremećenih odnosa u sustavu i na nama je, na naš zadatak je da vrlo brzo donesemo novi zakon o plaćama u javnom i državnom sektoru koji će biti transparentan i koji ćete točno znati. Pardon, kada se zaposlite i kako s vremenom radite u službi, napredujete, tako napredujete i u platnim stupnjevima i u platnim razredima. Prema tome, to je jedan fair odnos u kojem ćete vi odmah znati što će se desiti nakon 20 ili 30 godina. Ono što je s druge strane, ljudi zaboravljaju da su plaće u državnom i javnim službama male, da one nisu velike, ali s druge strane dolaze na vrijeme i sigurne su. I svugdje u svijetu je taj odnos sigurnosti i visine plaće u tom omjeru. Vi možete raditi jasno i u realnom sektoru, imati puno veću plaću, ali tu ste onda izloženi riziku gubitka posla, otkaza i svega toga. Kad govorimo o javnim službama, te se stvari nisu događale godina. Dakle, vrlo rijetko je neko iz javne službe dobio otkaz. Da. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite, pitajte. Ja sam samo htjela možda dati neki komentar vezano za ove neisplaćene plaće u državnim službama. Znači, htjela sam samo reći, ja sam jedna od tih koji nije dobila plaću, znači već ovih koliko već je prošlo dana, ili desetak dana. Pa mislim da bi možda ministar trebao malo odgovornije, mislim kao odgovorna osoba, malo i nekakve odgovornije izjave davati vezano za to. Znači, ne želimo mi... Mi naravno suosjećamo s onima koji plaću nisu dobili i koji ne dobivaju, ali ne možemo biti, znači, primjer, znači poslodavac kao država, kao naš poslodavac, ne može biti primjer, znači nekakvog... Uzimam za primjer ove koji ne isplaćuju plaću, jasno. Da, nego mora biti dobar primjer, ne primjer. Evo sad ćemo čuti vašeg... Pa dakle, tu nije jeste li poslodavac? Da, mi jesmo poslodavac. Dakle, ovdje nije uopće riječ o tome da poslodavac nema sredstava i da neće isplatiti plaću. Znači, ljudima kasne, kako dakle, gospođa kaže, desetak plaće dana. Plaće kasne zbog centralnog obračuna plaća. Dakle, mi smo prva vlada koja se usudila da sve u ovom prvom aktu su sada ministarstva na tapetu, da sve centraliziramo na jedno mjesto. Dakle, sada se počinju vidjeti nelogičnosti. Primjerice da je negdje su sistematizirane dvije tajnice u kabinetu, a de facto ih radi tri ili četiri. Da neki dobivaju neke dodatke na koje nemaju pravo jer ih nema u kolektivnom ugovoru. Dakle, centralni obračun plaća će nam omogućiti da bolje kontroliramo što se isplaćuje i gdje se isplaćuje i s obzirom na sve te nelogičnosti koje su bile u sustavu, u pojedinim dijelovima, pojedinim ministarstvima nisu isplaćene plaće na vrijeme, ali kažem, to je sada ovaj mjesec, sljedeći mjesec i dalje će se isplaćivati na vrijeme. Dakle, nije pitanje. Pa neke su isplaćene, recimo, moje ministarstvo je plaća bila u petak, danas su bila neka ministarstva, tako da je tu će se stvari vrlo brzo riješiti, tako da će sljedeća plaća doći na vrijeme. Dakle, nije uopće intencija bila da mi nekome uskratimo plaću, nego jednostavno smo željeli taj sustav dovesti u red i jednostavno ne dopustiti da sada ajde krenemo, pa ajde isplatit ćemo po starome, pa ćemo onda to sljedeći mjesec opet ispravljati, nego želimo da se sada ispravi stvarno naporima i ljudi u ministarstvima i u FINI koja vodi taj centralni obračun plaća, stvari se svakim danom pojednostavljuju i rješavaju se problemi, tako da ja vjerujem da će biti sljedeća plaća praktički bez problema, nakon toga više neće biti nekakvih problema. Ono što će biti veliki zalogaj i što nam je sljedeći korak, a to je centralni obračun plaća u javnim službama, dakle odgoj, obrazovanje, zdravstvo, školstvo, tako da će tu biti isto tako velikih potresa i velikih čuda, jer ćemo i onda vidjeti gdje se kome šta isplaćuje. Već sada neke škole nam se javljaju jer žele prijeći na ovaj sustav,
a samo da kažem da se centralni obračun plaća će stotine ljudi koji su do sada obračunavali ostati bez posla, ali će biti raspoređeni na druga radna mjesta. S druge strane, uštedit ćemo i velika sredstva za sve one kompjuterske programe, računalne programe koje smo koristili, negdje oko 150 računalnih programa za obračun plaća je bilo samo po ministarstvu. Da. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Molim vas, ja sam jedan od bivših političkih zatvornika. Da? I meni je, kad sam otišao u mirovine 2006. 2007. bilo povišenje mirovina za 23,8%. Mi političko suđenici smo, nismo smjeli dobiti to povišenje. Ja bih želio pitati ministra kada misli ispraviti tu nepravdu, kao i to je pitanje i ljudskih prava i rasizam. To je živi, čisti rasizam. Neka mu objasni i kada ćemo povratiti se one 10% što se nama političko suđenicima, kao da smo mi prvolegirani, vratiti oni 10% što se ono ostalo oduzima. Evo, hvala lijepo na hvala gledatelju. Pa mi u Hrvatskoj imamo dva sustava mirovina i taj dio isto smo mi dobili u zadatak da ga raščistimo, a to je jedan sustav mirovina koji je vezan u Zakon o mirovinskom osiguranju i to su one mirovine koje se isplaćuju temeljem doprinosa međugeneracijske solidarnosti, dakle sve ono što mi isplaće, oni 15% dajemo u fond, znači to isplaćuje se te plaće. Imamo poseban dio plaća, među ostalima su i mirovina po posebnim propisima, tu mirovinu ima i vaš gledatelj. Dakle, to su mirovine gdje je država rekla, bez obzira gdje radili, da li ste uopće radili, da li ste zaradili svoju mirovinu, mi vam dajemo mirovinu. I ta mirovina se isplaćuje iz proračuna. I ta mirovina treba i mora ovisiti o tome da li u proračunu ima novaca ili nema. I u samom razvoju mirovinskog sustava, ta dva sustava će se potpuno razdvojiti. Jer ovaj drugi sustav je vezan uz same doprinose, on ide svojim putem, a ovaj je vezan uz proračun i ovisit će o tome koliko ima sredstava u proračunu. Odluka vlade HDZ-a da za 10% smanji mirovine u ovim posebnom dijelu je nažalost zahvatila i dio umirovljenika koji su imali dio mirovine po zakonu o mirovinskom, a dio mirovine po posebnom zakonu. Dakle, u tijeku je u Zavodu za mirovinsko osiguranje razdvajanje tih mirovina kompjutersko i vrlo brzo će svi umirovljenici na svom izvatku dobiti izračun koliko je mirovina po zakonu o mirovinskome, a koliko je mirovina po ovim posebnim zakonima. Da gledatelji bolje razumiju, primjer su akademici. Dakle, naši članovi, uvaženi članovi Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, oni imaju radni staž 40-42 godine, po tome zaslužuje mirovinu i onda im država daje još taj dodatak na mirovinu zato što su članovi akademije. Ovaj prvi dio će se isplaćivati iz doprinosa, dakle ono što mi svi izdvajamo iz plaće, a ovaj dodatak na mirovinu zato što su u akademiji će se isplaćivati iz proračuna temeljem toga koliko ima sredstava. I dobro, šta od naš gledatelj, odnosno njihova... Pa, dakle, mirovine bivših političkih zatvorenika su vezane u zakon koji je donesen i tu mi ne mislimo mijenjati ništa. Dakle, zakonom je to tako doneseno i mislimo da u ovom trenutku niti ima sredstava, niti mogućnosti da radimo bilo kakve korekcije. Evo, nećemo licitirati, govoriti, spominjati broj nezaposlenih, ali kolika je zaposlenost kod nas? Pa zaposlenost je mala. Ono što je, mi imamo puno, puno nezaposlenih, negdje oko 373 tisuće. Međutim, kada gledamo ukupan broj ljudi koji mogu raditi u Hrvatskoj, dakle ako odbijemo ljude koji su u mirovini, odbijemo djecu i naše mlade koji su na školovanju, onda svega negdje oko 54% njih je u radnom, dakle ili radi ili su na zavodu za nezaposlene. Dakle, ostatak njih je negdje u nekakvom neradnom statusu. Tu su jasno i domaćice i sve ostalo, ali Europa ide za time da
taj broj ljudi koji su sposobni raditi, dakle oni koji trebaju raditi, bude negdje otprilike oko 70%. Naša projekcija je da ako za otprilike 10 godina dođemo na 60%, bit ćemo jako, jako dobri. U Hrvatskoj bi trebalo raditi oko 2 milijuna ljudi. Dakle, i da sada svih 370 tisuća zaposlimo, falit će nam još 300-400 tisuća ljudi koji bi trebali raditi u Hrvatskoj. A s druge strane, evo, pokazuje to popis stanovništva, mi starimo. Dakle, Hrvatska je sve starija, prosječni Hrvat je star 41 godinu, za 10 godina će biti već 42. I ono što se postavlja pitanje, ko će raditi u Hrvatskoj? Bit će otvorenih radnih mjesta, ali neće imati ko raditi. I tu dolazimo do onog najvećeg problema demografske politike, da jednostavno više ljudi umire nego što se rađa. Što nama će otvarati velike probleme, posebno u područjima niske naseljenosti, kao što je Lika, dijelovi Slavonije. Dakle, imat ćemo u budućnosti Dalmatinska Zagora, imat ćemo velikih problema u budućnosti koji su puno, puno, puno veći nego što je u ovom trenutku ovaj broj nezaposlenih, gdje će se privreda pokrenuti, počet će padati broj nezaposlenih, počet će rast broj zaposlenih, ali ono što ga se svi bojimo, a to i demografi, naši uvaženi profesor Akrap, kažu, doći ćemo u trenutak kada u Hrvatskoj će biti posla, ali neće imati ko raditi. A da vas pitam, kako vi komentirate ove silne oglase, ne može se otvoriti internet, novine, da se ono ne nude mladima ono ovako super posao u inozemstvu, ali u prekomorskim zemljama. I tek sad onako počinju se pojavljivati tekstovi da to baš nije tako idealno kao što se to pokazivalo. Međutim, mlade ljude se stimulira posao u inozemstvu, privlačan posao u inozemstvu i ono što meni smeta, to je vi nemate šta očekivati u Hrvatskoj. Kako komentirate to? Evo, mislim, to nije moglo proći nezapaženo. Ko to potencira i zašto? Pa kad govorimo o odljevu mladih ljudi, visoko obrazovanici u Hrvatskoj, to je u Hrvatskoj uvijek bilo. Višak radne snage, bivša Jugoslavija, tu je Hrvatska bila jedna od republika koja je o tome prednjačila, je višak svoje radne snage izvezla u Njemačku. Sjećate se 70-ih dokumentarnih odlazaka, filmu, da, što je Krsto Papić tako, pokojni odlazaka, radio. Odlazaka u Njemačku. Da. A ovo međuvremenu su ljudi odlazili i s druge strane, i kad govorimo visoko obrazovani, još su tamo gdje mogu naći posla. Ono što, s druge strane, uvijek se čini da je u drugoj zemlji bolje, ali u drugoj zemlji ste uvijek stranac. Ja sam bio u Americi, znam što to znači biti stranac u jednoj stranoj zemlji, iako sam bio visoko obrazovan na dobrom mjestu, ali ste tamo uvijek stranac. Tako da i kad krenete negdje trbuhom za kruhom, u većini slučajeva odmah nećete naći radno mjesto u svojoj struci, nego ćete raditi niže obrazovne strukture koje će vam onda s vremenom ćete doći u poziciju ili možda nećete doći u poziciju da se zaposlite u svojoj struci. Tako da nije, nažalost, nije sve tako idealno i krvav je to posao i krvavi su to novci koji se zarađuju van. I ja se nadam da ćemo mi u Hrvatskoj omogućiti našim mladim ljudima da ostanu u Hrvatskoj i da nađu posao u Hrvatskoj. Halo. Halo, dobro večer. Dobro večer. Poštovanje vama svima. I vama. Ja bih vas lijepo molila, kako vi, gospodin ministar, komentira medicinske sestre koje rade u intenzivnim službama, odnosno intenzivnim njegama ili kirurškim šokovima. Naprimjer, u KB Dubravi imaju po jednu, dvije, eventualno tri zaštitne uniforme
i one to zapravo nose kući, a ako nemaju, one si moraju jadne i kupiti, a cipele, nekad su se nosile, zvali smo ih klompe, zaštitne cipele, medicinske cipele, to kupuju po 400, po 500 kuna i ja čitave dane po 12 sati su u njima. Kako se to komentira, zapravo kako komentira i kako se to uopće može desiti da jedna ustanova, da jedna bolnica ima dvije, tri uniforme i da ju ona nosi kući i pere kod kuće, odnosno što radi? Nosi infekt kući, vlastitoj obitelji, familiji svojoj i tak dalje, jer ih mora posebno pratiti. To je jedno. Dobro. Drugo, samo upozoriti i dati jedno svoje mišljenje. Za vrijeme blagdana te sestre, obzirom da sam bila pacijent, pa to sam vidjela i tako gledala i slušala, pa mi je žao, ipak ti ljudi daju jedan svoj veliki prilog u tom zdravstvu, iako ih se nigdje ne spominje, što je jako žalosno. Svaka čast liječnicima, ali mislim da su sestre ipak jedan dio veliki u zdravstvu i ostali zdravstveni djelatnici. Nemaju subotom, nedjeljom topli obrok, nego kupuju sendviče ili catering ili ne znam ni ja ako catering, to je već malo otmjenije i tako. Eto, pa bih htjela čuti komentar ministra. Evo, hvala. Vi ste ministar zdravstva, ali nadam resor, se da se dolazim, kolega, vaš dolazim kolega iz tog Ostojić. Sustava, da. Ja, dakle. Samo kratko. Koliko se stignete baviti, ostati ono što kaže pod navodnicima u liječničkoj kondiciji? Pa, nažalost, vrlo malo. Dakle, ovaj posao koji sada radim je vrlo zahtjevan i zahtjeva čovjeka 0 do 24. Tako da, nažalost, što se tiče medicina u ovom trenutku sa strane ili čeka nekakva bolja vremena. Tako da, ja kad sam otišao na mjesto ministra, sam zamrznuo i svoj rad u bolnici i sve pacijente koje sam imao u ambulanti, to su kolege Dugri preuzeli kontrole, što nije neku ruku je žao, ali je to dio posla. Dakle, ne možete ovaj posao raditi dobro i suvereno biti u tome i onda opet raditi u bolnici i opet biti 100%. Dakle, uvijek možete negdje biti, morate biti manje. Ja nisam želio da pacijenti budu zakinuti zbog toga. Prema tome, medicina je u ovom trenutku sa strane. Ovo što gospođa govori su problemi koji nisu od danas. Dakle, u zdravstvu je to prisutno godinama. Ja sam isto kupovao svoje kute, nosio i doma, prati. Nije to samo zbog toga što se nema, nego u tim procesima ponekad vaše kute nestanu, odu nekom drugom jer je to ide u velike praonice i tako dalje. Na faksu, da. Ono, rukavi. Tako je. To su recimo u zapadnim zemljama doskočili tako da imate izvezeno ime na reveru ili na uniformi medicinske sestre, pa se ne može to neko drugi obući. Međutim, poznato je da je kriza i da se nema i da stvarno se pokušava maksimalno dati ono što treba, a to je da pacijenti dobiju lijekove i da dobiju skrb i onda se štedi na ovim stvarima, dakle na zaštitnoj odjeći. Bilo je vremena kada smo stvarno i rukavice tražili po odjelu, kada smo skupljali i antibiotike, doze i tako dalje. Bila je i gore kriza nego sada. Za sada zdravstvo relativno dobro funkcionira, ali će i zdravstvo trebati određene promjene da ga se dovode u sustav koji može funkcionirati, a da ne stvara takve probleme koje, evo, i ova gospođa je njih rekla. I o toplom obroku i tako dalje. Ja sjećam kad smo mi na Rebru bili u upravi, onda tad se sjećaju, odnosno mene pamte po tim danima, jer sam ja kao pomoćnik ravnatelja uveo noćni obrok, što su nekad moji profesori meni govorili da onda kad su oni bili na Rebru, da onda je onaj koji je dežurao imao noćni obrok, u jedan sat bi dobio sendvič, jogurt, jabuku, tako dalje, tako da smo bili uveli i taj noćni obrok, pa me se po tome
pamti. Standard liječenja u Hrvatskoj je izuzetno visok, cijenu koju plaćamo je izuzetno visoka, ali onda očito da nekim stvarima štedimo i na nekim stvarima ne omogućavamo ono što je recimo na zapadnim zemljama sasvim normalno da to imate i tome bi trebalo težiti što je gospođa rekla. Da. Kad već razgovaramo, kako komentirate, evo, čuli smo ministra Linića koji je najavio da će minus dozvoljeni u banci biti samo u visini plaće. Ja sam sva sreća bila na crnoj listi, tako da sam na pozitivnoj nuli što se toga tiče u banci. Pa evo, kako komentirate? Pa zaduženost... To sam vidjela u dnevnom što sam poslala. Zaduženost građana je izuzetno visoka. Jasno banke je da, uzimaju 14% na... A druge strane su i krediti tipa o prekoračenjima računa, kamate su izuzetno visoke, to je ono 1%-tni poen iznad onog maksimuma zakonskog. I očito da tu treba dovesti reda i da tu treba neke stvari dovesti. Ono što isto tako ljudi su opterećeni kreditima, znamo o problemima sa kreditima u francima, tu treba uvesti reda i ono što je... Što ministar Linić radi od kad je postao ministar financija, uvodi reda. Tako da i ovaj dio je vezan uz uvođenje reda i ja mislim da će se tu naći zajednički jezik sa bankarima i svima je u interesu da se nekakav red uspostavi. Ono što isto tako je važno da je Ministarstvo financija izdalo uputu, što je važno recimo za ovaj moj resor kojim se ja brinem, je da će više neće moći plijeniti više od 1/3 mirovine iz razloga što mi imamo slučajeva da se ljudima mirovina plijeni cijela jer je bio jedan zakon koji je bio potpuno sulud koji vama je omogućavao da potpišete da evo uzmite mi cijelu mirovinu, a od čega ćete živjeti u mjesec dana, prema tome evo i taj dio ćemo pomalo početi rješavati. Evo, imamo i našeg gledatelja koji je jeste. Izvolite, dragi gledatelji. Poštovanje, ja se još jedan put javljam. Gospodine ministre, ja se ne bi s vama složila. Znate zašto? Zato jer uniforma se ne kupuje svaki dan. Uniforma se kupi, ona traje bar 2 do 3 godine. To je minimalno. Ona se pere svaki dan, a sestra, liječnik u kirurškom šoku, u intenzivnim njegama, on bi se morao presvući makar 1 put ili 2 puta. Dobro, to vam govorim zbog bakterioloških stvari, jer to je katastrofalno. I oni se dođe i do krvavih uniforma, hodaju sa krvavim uniformama i tako. Dakle, ne slažem se s vama da se tu treba štediti. Tu se ne bi smjelo štediti jer tu se radi o pacijentima, tu se radi o zaštiti osoblja, o zaštiti njihovih familija i prenosu infekcija. Pa kad govorimo o zelenom vešu, takozvanom zelenom vešu koji je zaštitni znak kirurgije intenzivnih skrbi i mislim da se tu ne štedi i da tu barem u ono vrijeme kada sam ja bio na Rebru, mislim da tako i u Dubravi, da tu nema problema. Dakle, i svi mi dobijemo određeni broj kompleta koje imamo, dakle koje nam bolnica da, ali očito da je to možda premalo za onaj ritam koji obavljamo, pa onda ljudi to kupe još ovaj dio koji im treba, ali koliko znam, što se tiče kirurških odjela, što se tiče intenzivnih njega, da tu, barem što se tiče Rebra, nije bilo problema, ali ja se nadam da i u Dubravi nema problema. Kolega Korolija to dobro vodi. Da. Evo, govorilo se, predlagalo se da recimo petak bude neradni dan. Kakav je vaš stav o tome? I evo, u kakvim ste odnosima sa Hrvatskom udrugom poslodavaca? Pa mi smo, što se tiče, kad govorimo mi, mislim na Ministarstvo rada i mirovinskog sustava, nama je Hrvatska udruga poslodavaca partner kao i sindikalne središnjice.
i s njima smo u onim partnerskim odnosima, dogovaramo se oko stvari koje su važne i za vladu i za socijalne partnere. A što se tiče samih odnosa, oni se svakim danom unapređuju iz razloga što smo mi postavili neke druge parametre i neke druge načine socijalnog dijaloga. Dakle, mi želimo da se puno stvari odvija u Ministarstvu rada i mirovinskog sustava, da se odvija u ministarstvima, da se ne trebaju odvijati na Markovu trgu. Prijašnji ured za socijalno partnerstvo je bio jedna ekspozitura, onda vlade gdje su se stvari dogovarale mimo procedura koje su važne i u Gospodarsko-socijalnom vijeću. Dakle, mi smo rekli dogovarat ćemo za stolom, stvari će biti na stolu. Gospodarsko-socijalno vijeće, Ministarstvo rada, druga ministarstva su mjesta gdje se dogovaramo. Neki su čelnici bili navikli na sastanke u četiri oka sa premijerom ili premijerkom, dolazak, noćni dogovori. To sa ovom vladom nema. Dakle, mi dogovaramo jasno sa svima, ne isključujemo nikoga iz dogovora, nemamo neke posebne dogovore, što je možda trebalo vremena da se ljudi naviknu na to. Kad govorimo o neradnom petku, to je jedna mjera koju jako promoviramo, je ona vezana uz aktivne mjere politike zapošljavanja. Tu smo i imamo dobar podršku od strane socijalnih partnera i sindikata i poslodavaca. Dakle, to je jedna mjera za one tvrtke koje upadnu u teškoće zato što u jednom periodu nema posla. Tu je recimo primjer tekstilna industrija koja je onim lom poslovima, pa onda tri mjeseca ima posla, a onda tri mjeseca nema, ali će opet biti za tri mjeseca. Dakle, bez ove mjere bi to značilo da onda poslodavac mora otpustiti dio tih radnika kroz ta tri mjeseca da bi ponovno zaposlio kada se posao vrati, odnosno kada počnu nove narudžbe. Dakle, mi sa ovom mjerom omogućavamo da onda poslodavcu isplatimo neto plaću radnika, dakle da im damo neto plaću radniku, dakle ide direktno radniku u džep, a poslodavac će platiti onda doprinose na plaću. I s druge strane omogućavamo da u tom periodu kada nema posla, da onda te radnike dodatno obrazujemo za možda neke nove tehnologije, neke nove stvari koje stižu. Prošle godine je bilo malo, svega 720 radnika je bilo u ovom procesu. Ono što nam je drago, je već sada jedno tri tvrtke su se javile Zavodu za zapošljavanje sa zahtjevom da im se odobri ova mjera. Mi smo nju maksimalno pojednostavili, jer prije su nam se i poslodavci tužili. Dok mi nabavimo sve te papire, dok to se sve pokrene, prođe tri mjeseca, već nama stigla nova narudžba. Tako da se nadam da će ove godine puno više poslodavaca koristiti ovu mjeru, a zato ju i promoviramo i kroz Obrtničku komoru i kroz Gospodarsku komoru i kroz HUP, jednostavno da poslodavcima uđe u uho da to postoji, da to mogu koristiti. Isto, vlada je donijela jednu mjeru koja se tek sada počinje pomalo koristiti, da kada zaposlite osobu sa Zavoda za zapošljavanje, da vam onda dvije godine vas oslobađamo oni doprinosa na plaću, ono što se narodu zove bruto 2, dakle onih 15% ne trebate plaćati kroz dvije godine. Dakle, sve su te mjere koje država pokušava u vrijeme kada nema posla, pokušava tim mjerama da ostanu radnici, da ostanu radna mjesta, da se u to vrijeme i ovi koji su na zavodu obrazuju. Ono što mi je drago da ova mjera koja je na početku bila dočekana na nož, a to je ono rad bez zasnivanja radnog odnosa, gdje je bilo ono Mrsić robovlasnik, da će mlade ljude velikim korporacijama, slagat će. Pa ste bili u emisijama, pa se sjećate se roditelja koji su se javljali i rekli, ma hajde, a ko im inače sad daje tih 1600 kuna? Tako da mi je drago da je prošle godine bilo preko 9.500 mladih ljudi u ovoj mjeri. Da je evo krenulo vrlo dobro u siječnju, imamo veliku navalu zahtjeva za odobrenjem i ono što nam je drago kada gledamo odnose poslodavaca, javni sektor, realni sektor, pomalo dolaze na 50-50%, što smo isto najavljivali da
će biti, samo treba vremena. Da. Koliko ima istine u ovome što u kuloarima, ono, pa i u nekim medijima se može vidjeti, pročitati, čuti? E, taj poslodavac, govori se o poslodavcima koji zapošljavaju više tisuća radnika, njemu vlada mora ispunjavati želje jer bi inače mogao izazvati ono još veću krizu i otpuštanjem radnika. Ima li osnova u takvim... Nema, dakle nama su svi poslodavci jednaki, dakle i veliki i mali. I nama je u interesu da i velikima i malima osiguramo što bolje uvjete poslovanja. A recimo da primjer da ne radimo, ne idemo na ruku velikim poslodavcima, čak i ovim mjerama aktivne politike zapošljavanja, gdje subvencije koje dajemo za zapošljavanje se razlikuje da li je to veliki poslodavac ili mali poslodavac. Da. Tako da je nama u interesu i da veliki poslodavci rade, posluju, da zapošljavaju. I jasno da nam nije u interesu da veliki ili mali, da bilo ko gubi posao i da onda ljudi moraju završiti na burzi. Prema tome nema privilegiranih više ili manje. A recimo kad govorimo o ovoj mjeri zapošljavanja bez zasnivanja radnog odnosa, niti jedan od njih nije u ovim velikim tvrtkama jer oni imaju svoj sustav zapošljavanja mladih ljudi, odabira i svega toga. Tu su uglavnom male i srednje tvrtke i jasno javna i lokalna samouprava. Da. Tu je pitanje šta je sa poljoprivrednicima, šta je sa sezonskim radnicima, kako funkcionira ova mjera da se... Vaučeri, da. Da. Dakle, rad sezona poljoprivrednih poslova će vrlo brzo početi, jer to počne vrlo rano. Pa već je krenulo, očito da je rezidba u vinogradima i krenula. Dakle, mi već imamo sada, ponovno počinju se kupovati vaučeri. Dakle, ono što je bit tih vaučera, da smo prošle godine na taj način nismo zaposlili, ali jesmo de facto zaposlili, ali oni su bili i prije zaposleni, samo se nije ih se vidjelo. Preko 62 tisuće ljudi je radilo u poljoprivredi na sezonskim poslovima i prodano je negdje oko 3 miliona samih tih vaučera. Dakle, skoro 7 miliona kuna smo uprihodovali u sam proračun, što govori da je mjera dobro prihvaćena i da smo jednom jednostavnim načinom, dakle vrlo jednostavnim metodom doveli do toga da su svi zadovoljni. Dakle, poslodavci jer više ne moraju skrivati sezonce, ne moraju više gledati u nebo, hoće padati kiša ili neće, jer ako ne pada kiša se ne radi, ne lijepiš se onda voucher unutra. S druge strane, ako za poslodavce je to jedna sigurnost, što se tiče radnika, plaćeni su im doprinosi, zaštićeni su jer je ona knjižica i jedan oblik ugovora o radu, da mogu većina od njih, ako hoće, može na kraju godine otići u Zavod za mirovinsko osiguranje i temeljem te knjižice upisati radni staž, jer je uplaćeno mirovinsko i zdravstveno osiguranje. A država je uprihodila 7 miliona kuna koje do tada nije vidjela. Prema tome, mjera koja je izuzetno dobro prihvaćena i koju ćemo vjerojatno proširiti i na neke druge povremene i privremene poslove tipa ovih gospođa koje pomažu u domaćinstvu, koje čiste, tu razmišljamo i o dadiljama. Dakle, dadilje mogu osnovati svoj obrt kada čuvaju više djece, ali ima jedan dio dadilja, znači kad čuvate jedno dijete, dvije, vjerojatno vam se neće isplatiti i otvarati obrt, tako da ćemo vjerojatno omogućiti da se i ovaj dio riješi sistemom vaučera. Da. Koliki je problem sa radom na crno? Evo sad, rekli ste za dadilje, rekli ste za poljoprivrednike. Koliki je problem rada na crno? Ne samo ovih ljudi koji dolaze iz ovih susjednih zemalja pa rade na građevini i slično, nego tu kod nas.
Pa država se jasno bori protiv rada na crno, koji je, nije dobar ni za državu ni za radnika, a možda je dobar ili nije za poslodavca, to se da, mislim da se o tome da razgovarati. Dakle, za radnika nije dobar zato što se ne upisuje radni staž i on nema nikakve koristi od toga. Možda on u trenutku ima, jer možda ovaj ipak dobije neka sredstva, ali dugoročno nema. Za državu je to gubitak jer nema doprinosa, nema poreza, nema prireza. I ta crni rad na crno je raširen, ali se vlada bori protiv toga. Dakle, ovi vaučeri su jedan od mehanizama. Jedan drugi mehanizam koji će zaživjeti je prijava. Dakle, sada vi imate negdje 8 dana vremena da prijavite radnika. Dakle, mi ćemo ići prema tome da radnika morate prijaviti u roku 24 sata na puno jednostavniji način nego što su prijave do sada bile. Ojačavamo inspektorat državni i sa time da ćemo, znači inspektori zaštite na radu, inspektori rada biti u jednoj osobi, da će inspekcije biti puno češće i onda malo će se teže neko odlučiti da nekoga zaposli na crno. Ovo su, ljudi su pozdravili ovo da nema ono ovaj vječnog ugovora na određeno vrijeme, pa su onda ljudi rekli niti možemo ono podići kredit, niti možemo planirati nekako svoju budućnost zato što stalno nam se ugovor produžava na 2 godine i to i tako beskonačno. Pa sada su upravo u tijeku su izmjene Zakona o radu. Dakle, mi smo već najavili da moramo ići u izmjene Zakona o radu. On je dugo godina na neki način zacementiran i nisu rađene neke promjene koje bi omogućile da se on lakše usklađuje, ja ne bih rekao sa krizom, nego sa potrebama restrukturiranja tvrtki i ponude potražnje. I izmjene Zakona o radu i okvir je one koje smo već više puta naglašavali. Dakle, on bi trebao odgovoriti na 3 pitanja, ono, omogućiti, u stvari ima 3 cilja, omogućiti što jednostavnije restrukturiranje poduzeća, što brže i što jednostavnije. S druge strane, zaštititi radnika, jer Zakon o radu je zakon koji mora štititi slabijega, a ovdje u svakom slučaju radnik je uvijek slabija strana. I s treće strane, s obzirom da se zakon već primjenjuje 20 godina, da s obzirom na sudsku praksu trebamo vidjeti koji su članci zakona napisani na način da je dvojbeno tumačenje. Iz toga morat ćemo neke stvari mijenjati. Drago mi je da smo u ovoj prvoj fazi koja je za razliku od svih dosadašnjih pokušaja izmjene Zakona o radu trajala relativno kratko. I ja sam prvi ministar koji je uspio za stol dovesti sindikate i poslodavce i postići sporazum. Oni su postići da i jedni i drugi podržavaju izmjene koje su upravo sada u Europskoj komisiji na ocjeni. Nadam se da će vrlo brzo ući u proceduru u vladi i da će biti doneseni u Sabor. Dakle, mi smo tu od jedne od izmjena je i bila bolja definicija rada na određeno vrijeme. Dakle, po onome što smo dogovorili, taj prvi ugovor na određeno vrijeme više nema limita. Dakle, nema godina koliko može trajati. Ovo može biti ograničen rokom, potrebom, vremenom. Dakle, primjer je da ako je neko na dugotrajnom bolovanju koje može trajati 3, 4 ili 5 godina, onda naraskidamo da onda je taj ugovor traje do povratka te osobe sa bolovanja. Dakle, do sad je bilo nakon 3 godine i onda morate iz početka. Sada dok je osoba na bolovanju, toliko vi ste kao zamjena. S druge strane, ako ste vi izabrani na neku funkciju koja traje 4 godine, onda je normalno da je ugovor na određeno vrijeme na 4 godine. Ili ako tvrtka ima neki projekt izgradnje, ne znam, nuklearne elektrane koji traje 5 godina, da će naravski neke kadrove zaposliti na 5 godina dok traje izgradnja. I to mora stajati u samom ugovoru. Razlog zašto ste umjesto nekoga da zaposlite na neodređeno vrijeme, zašto ste ga zaposlili na određeno vrijeme. Ako hoćete mu dati ugovor drugi, dakle onaj koji slijedi ovaj, ili slučajno hoćete aneks ovom ugovoru,
onda to može trajati 3 godine najviše i morate obrazložiti i staviti ugovor zašto mu to sada produžujete, odnosno zašto ga niste zaposlili na neodređeno vrijeme. Tako da ćemo vjerojatno i taj dio omogućiti veću sigurnost radnika, ali to treba gledati u paketu sa ovim promjenama koje sad slijede, koje će biti puno teže za dogovoriti jer su interesne promjene u koje zadiru u pojedine interese, da li sindikata, da li poslodavaca, sasvim sve jedno. I ono što smo rekli, pa su mnogi onda shvatili možda na neki način da vlada podržava, ne znam, stav poslodavaca, dakle vlada ne podržava niti jednu niti drugu stranu, dakle mi u ovoj fazi kada sindikati i poslodavci kreću u takozvane bilateralne razgovore, nećemo komentirati izjave niti jednih niti drugih, tako da od nas nećete čuti niti jedan komentar, a kada krenemo u onu drugu fazu, trilateralnu, kada se počnemo razgovarati o procjeni učinka zakona, kada budemo govorili o tezama, onda ćemo jasno komentirati. I evo što kaže šećer za kraj, umirovljenici, u kojem smo omjeru sad zaposleni umirovljenici? Kako pada? 1,2, 1,9, znači 1,19, tako ne. Nisu problem broj umirovljenika, on je takav kakav je, nego je problem malog broja zaposlenih. Evo, staćemo tu da čujemo gledatelja. Halo. Halo, poštovani, dobro večer. Dobro večer, izvinite. Ja se izvinjavam jer kasno sam se uključio pa ne znam točno temu, ali imao bi jedno pitanje za gospodina. Evo, pogledajte ministra, odmah znate koja je tema, ono, ja, recite. Pa zanima me ovako, ja sam već preko, sad će biti 3,5 godine na bolovanju, izgubio sam sva prava na sva primanja. Jedino sam kod gospodina Linića još na listi. A niko u Zagrebu mi niko ne zna instituciju reći, niti bilo šta gdje bi mogao nešto postići, nekako svoje pravo ili na bilo kakav kunu ili ne znam već kako da se izrazim. Jeste na bolovanju i dalje na bolovanju? Pa i dalje sam na bolovanju, a firma je moja u blokadi već 3 godine. Inače u privatnom sektoru radim. Dakle, znamo za taj problem i taj problem vrlo intenzivno rješavamo mi u Ministarstvu rada i kolege u Ministarstvu zdravlja. Dakle, prijašnji ministar Milinović koji je htio uljepšati tu sliku broja ljudi na bolovanju je donio jednu izmjenu Zakona o zdravstvenoj zaštiti koji je rekao da osobe koje su na dugotrajnom bolovanju duže od 3 godine da automatski idu u invalidsku mirovinu, što se kosi sa svim pravilima i normalnim razumijanjem. Dakle, ako neko se liječi, ako neko boluje od karcinoma, liječi se, prema tome ne znači da nakon 3 ili 4 godine čovjek neće biti izliječen i vrati se normalno radi, mi ga potjerali u invalidsku mirovinu. Dakle, a s druge strane, kako je pravna praznina, dakle, mi nismo i ne želimo napraviti taj skok da sada sve koji su na bolovanju duže od 3 godine automatski potiramo u invalidsku mirovinu jer želimo da invalidska mirovina bude rijetka, a da pokušavamo ljudima ostaviti radno mjesto i da ih pokušavamo zaposliti na nekim drugim radnim mjestima koje oni mogu obavljati s obzirom na svoju bolest ili svoju invalidnost. Dakle, tu smo na pragu rješenja. Vjerojatno ćemo ići na to što imaju sve zemlje, da nakon 3 godine se nastavlja isplata naknade za bolovanje, ali u puno manjem iznosu nego do sada, dakle da odgovara negdje razini invalidske mirovine, ali da sve ostaje u Zavodu za zdravstveno osiguranje, pa onda čovjek može biti i na dugotrajnom bolovanju, tako rade zapadne zemlje, tako ćemo i mi napraviti. Ovdje je kod gospodina problem zato što on je trebao se vratiti na teret svoje firme, tvoje tvrtke, a kako nema tvrtke, on ne može, nema otkud dobiti naknadu. Znači, Zakon o zdravstvenoj zaštiti je rekao nema dalje bolovanja nakon 3 godine. Zakon o mirovinskom osiguranju to nije prihvatio i nije logično da se prihvati. Sad se negdje prilike vidi da ima oko 90-ak takvih naših sugrađana, građana Republike Hrvatske koji su u tom statusu.
oni se vraćaju onda na teret tvrtke koja, kod koje su radili i dakle, s koje su bolovani. Dakle, mi ćemo vrlo brzo riješiti taj problem. Vjerojatno ćemo ići da svi oni koji su na bolovanju duže od nekog perioda, da li će to biti 2 ili 3 godine, da onda im se naknada isplaćuje u ekvivalentu invalidske mirovine, ali da ostaju u produženom bolovanju i ne idu na teret mirovinskog sustava. Znači sad u ovom trenutku šta čovjek... U ovom trenutku je problem da je pravni vakum. Dakle, da tu je vrlo teško, mislim da se treba javiti Zavodu za zdravstveno osiguranje i vidjeti da li se neke stvari mogu riješiti, ali mi ćemo vjerojatno brzo taj problem riješiti i doći do promjene zakona. Da. Dobro, znači, dragi gledatelju, vi se javite HZZO-u, je li tako? Da. A ministar, vi kažete da ćete problem... Da, taj problem postaje sve veći i drugi nisu ti ljudi krivi što su na bolovanju, bolest je takva. Moraju živjeti od nečega, opet nije... Nije logično da nakon 3 godine bolovanja vraćate ga opet na teret poslodavca. Dakle, on mora ostati na teretu države, ali opet nema neke logike da ulazi u sustav mirovina i mirovinskog osiguranja. To vam je najgore kad ste izuzetak od nekog pravila ili ono u medicini bilo vaše humane ili... Tu je kriv ministar Milinović koji nije do kraja domislio. Dakle, njima je bilo važno da smanje broj ljudi koji su na bolovanju, dugotrajnome. A kako i što se dalje, to i nije bilo briga. Da, to je ono, ili u medicini kaže od 5000 slučajeva vi ste ono, jedinstveni, ne daj Bože. Da, stali smo kod umirovljenika, znači 1,19 je otprilike. Je, mirovine su male, ono što je, mirovine će se usklađivati, dakle mirovine... ćemo sada uskladiti prema postojećem zakonu, dakle po onoj švicarskoj formuli, 50% troškova života plus 50% porasta plaća će biti povećanje mirovina. Čekamo podatke iz Državnog zavoda za statistiku i sa mirovinama u ožujku će biti isplaćene i zaostaci za prvi i drugi mjesec, dakle mirovine će rasti. Evo, dragi umirovljenici, ajde jedna dobra vijest. Pa recimo neko ko ima 1200 kuna mirovinu, koliko će biti... A ne znamo još podatke. Dakle, moramo pričekati podatke o tome koliko su porasli troškovi života i koliko su porasle plaće i onda ćemo znati. Da. Ne bih htio licitirati. Da, naravno, nije... dakle, bitno je prvo, mirovina će rasti. Evo, to je jedan podatak za naše umirovljenike. Drugo, neće se doći u situaciju da se mirovine ne mogu isplaćivati. Ne, to mi smo rekli da su mirovine zadnja crta obrane i da mirovine nećemo dirati. Dakle, maksimalno ćemo se truditi i u proračunu i u svemu tome da ove stvari koje smo obećali, da te stvari održimo, ali moram priznati da je to izuzetno teško u fazi kada vam ne raste bruto domaći proizvod kad ste u recesiji, ali evo, za sada izdržavamo. Da. Kako su se već su krenuli lokalni izbori, neki ljudi misle da su krenuli već i parlamentarni izbori. Negdje pročitah stav jednog od pretendenata na mjesto u politici, da bi, ne znam, moglo se doći i do toga da visina prosječne mirovine bude 10.000 kuna. Pa evo... Nerealno. Nerealno. Ne. Dakle, visina mirovine ovisi o snazi zemlje i snazi države. Dakle, ono što je sasvim sigurno da su umirovljenici godinama zakidani i da je tu razliku koja je tada nastala vrlo teško, praktički nemoguće nadoknaditi. Nama je u samom ministarstvu važno da mirovinski sustav koji je postavljen ovako na 3 stupa, dakle na prvom, drugom i trećem, održimo i da već sada napravimo promjene koje će onemogućiti da, ne znam, 2030. 40. i 50. kada budu odlazili naši prvi umirovljenici sa mirovinama samo iz drugog stupa,
te mirovine budu male, dakle da budu nedostojne za život. Prema tome, na nama je da već sada napravimo promjene koje će osigurati da te mirovine budu dostojne i da one budu negdje otprilike nekom omjeru prema plaći koja će omogućavati da ipak živite normalno sa svojom mirovinom, a ne da postanete socijalni slučaj. Da. Evo, ministre, hvala vam što ste bili naš gost. Dakle, evo dvije, ako ništa drugo, dobre vijesti za umirovljenike, da će mirovine rast, da će mirovine porasti, i za učitelje i nastavnike. Ono što smo rekli, rasti će plaće. Da. U učiteljima, a drugima, nama drugima će pasti, pa i meni. Pa da. I dobro je ovo da se nastavlja i dalje zapošljavanje mladih, odnosno ovaj program. Da, mladi su nešto na čemu mi posebnu pažnju poklanjamo i vjerojatno ćemo vrlo brzo izaći sa inicijativom koja, ja se vratio prošli tjedan sa sastanka ministara rada Europske unije. Mi od 1.7. postajemo punopravni članovi i tada Europa pokreće jednu akciju u kojoj mi isto aktivno sudjelujemo, a to je garancija za mlade. To znači da mlade osobe do 25. godine života, mi ćemo vjerojatno to ipak malo produžiti jer naši malo kasnije ljudi odlaze na studij, trebamo ih u roku 6 mjeseci ponuditi posao, zaposliti, usmjeriti prema edukaciji, prema novim poslovima, ako mislimo da u njihovom zvanju ih ne možemo zaposliti. Vrlo težak posao će biti, vrlo kompliciran, ali evo, radimo pripreme i da Zavod za zapošljavanje odgovori i na taj izazov. Da. Evo, hvala vam još jednom na gostovanju u našoj emisiji. Idemo pogledat blok reklama, pa ćemo nastaviti emisiju i nastavit ćemo razgovarati sa našim idućim gostom. Misliš li o udobnosti svog doma? MCETA sigurno misli na tebe. Namještaj, dekoracija i multimedija po trajno niskim cijenama. MCETA, niske cijene svaki dan. Brojne tvrtke prepoznale su kvalitetu naših proizvoda. Prepoznajte ih i vi. Tinte, toneri i sav uredski materijal po povoljnim cijenama. Mogućnost dostave u cijeloj Hrvatskoj. Epitoneri.